obraćam u imenu osoblja ovaj Donje Snijeme, odnosno koncesionara koji u turističkom smislu upravlja Donjem i nadam se da ćemo večeras imati tu čast i zadovoljstvo poslušati jedno zanimljivo predavanje gospodina Ante Radonjića. Ovo je prvo predavanje i prvi ovakav događaj, a u budućnosti ćemo nastojati organizirati ih još. Svaki puta kada se pojavi nekakav značajan datum ili neka prigoda kad je zanimljivo gledati planete i sve ono što nas uključuje u svemir. Hvala vam svima što ste došli i želim da se osjećate ugodno. Ako netko želi nešto popiti, naše osoblje je ovdje. A kasnije ćemo se nakon završetka predavanja prebaciti gore na otvorenu terasu, odakle će se lijepo vidjeti, čvrsto vjerujemo, da će se lijepo vidjeti suze Svetog Lovre, kako ih nazivamo, i gore će biti muzika i zabava i tako, evo. Uživajte u večeri i ponesite lijepe uspomene sa sobom. Hvala vam lijepo. Evo naš večerašnji gost, vrijedan našeg dolaska ovdje i svega onog lijepo što ćemo čuti gospodina Ante Radonjića. Hvala lijepo. Znam što mi je drago što smo se našli na ovom lijepom mjestu danas i ja ću vam pokušati ispričati nešto onako popularno, zanimljivo, puno slikica, ali naravno da ćete mi moći da komentirate i da postavite pitanje jasno. Eto, ako neko možda dobro ne vidi, ne znam, može se malo sa stolicu malo pomakne i tako da može bolje vidjeti. I u svakom slučaju ću vam pokazivati, pričati slikice. Pa da probam ovako, početak. Vi znate kako naš mjesec izgleda, a moram reći zašto zapravo ova tema. Ja bih rekao da počet ću sada, pa svake godine mjesec će biti stalno u žarištu. Znanstvenika i tehnologa, inženjera, političara, globalne ekonomije, dakle od mjeseci ćete više puta godišnje čuti razne vijesti, pa evo ovo je prilika da neki način se pripremimo na to da možete lakše pratiti ono što će se događati u narednim godinama, a posebno u narednom desetljeću. Ovako gleda ova strana mjeseca koju mi gledamo i koju astronomi amateri jako lijepo snimaju u svojim teleskopima, ali mjesec je zbog plimnih sila, dakle zbog gravitacije, mjesec je dobro sinhroniziran sa Zemljom, a to znači da se on okreće oko osi tako sporo da je uvijek jedna njegova strana okrenuta prema Zemlji. To nije samo osobina mjeseca, nego i drugi veliki mjeseci drugih planeta također imaju takvu sinhronizaciju. Da samo spomenem, recimo, patuljasti planet Pluton koji ima svoj mjesec, ali u toj situacija je toliko da tako kažemo izoštrena da i sam Pluton se mora kretati tako sporo kako se njegov mjesec gliba od njega. A ona druga strana mjeseca, nju ne vidimo sa Zemlje, ali ona je već davno snimljena, kompletno snimljena pomoću mnogih komputera koji su kružili pa i dana nas kruže oko mjeseca. Vidimo, na ovoj drugoj strani mjeseca nema puno onih ravnica, gdje se tukaj davno izbio bazalt i to zovemo morima mjesečanim, ovdje tih mora pravih neba, jer očito je ona strana mjeseca bila ona strana gdje je bilo mnogo udara asteroida i gdje je pucala kora i lava je izlazila na površinu. Jer, dakle, gdje sam imao svoju drugu povijest koju će znanstvenici još učiti, ali evo, interesantno je evo kako ta druga strana mjeseca izgleda. Inače, ovo je jedan detalj što vam sam reći, jedan NASA instrument nalazio se na prvom indijskom orbitoru koji kruži oko mjeseca. NASA voli poslati svoje instrumente u bilo gdje ako je neka prilika da se napravi nešto novo. Iz godine u godinu se rade novi instrumenti, onda se hvata svaka prilika da se neki novi instrument ugura u letilicu. I taj NASA uređaj za mapiranje mjeseca, on je bio posebno napravljen da traži mjesta gdje eventualno ima vodenog leda. I sad što mi ovdje vidimo? Mi ovdje vidimo, ovo je sjeverni mjeseca. Hoćeš da to krene naprijed da veš? Ovo je pomračina mjeseca.
Samo gospodinče, neka je nosi priče, zna svi. Pogledajte sljedeći slajd. Ovo je pomoć će nam pravno. Majstorica. Evo ga. E, bravo, bravo, bravo. Dakle, s lijeve strane je sjeverni pol mjeseca, pardon, onaj južni pol, a s desne strane je ovaj sjeverni pol mjeseca. Vidimo da u području tih polarnih područja ima značajne količine vodenog leda, ali još niko ne zna da li se to vrlo sitna zrca pomiješana s tlom ili možda ima veći grumaga. E sad, kako je taj led stigao, tamo su padali kometi kroz milijarde godina i nekad je tam to bombardiranje bilo puno žešće i možda je dio tog leda ostao baš od tih ledenih kometa koji su padali. Ali gdje se taj led zadržao? Zadržao se tamo u dnu onih kratera gdje sunce nikad ne dopire, a to su oni krateri koji se nalaze u polarnim područjima i onda naravno tamo gdje je stalno u sjeni, tamo se vode led mogu održavati, mnogo je temperatura stalno ispod minus 150 stupnjeva Celzijusa. Dakle, ovo je samo jedan od tih načina na koji su znanstvenici saznali da možemo naći značajne količine leda i to je važan resurs. Jer se puno razmišlja o rudarenju, ali onom rudarenju koje će prvenstveno biti važno za održavanje one infrastrukture koju će znanstvenici, inženjeri tamo raditi. Ovo je recimo ta mapa na osnovu kampiranja, gdje gore vidimo sjeverni pol, gore južni pol i ona posebno recimo plava ili ljubičasta boja označuju gdje postoje količine vodenog leda. Kad se uzima ogroman prostor, onda su to milijuni tona leda. Ali kažem, još je veliko pitanje koliko će biti teško koristiti taj led kao resurs. Taj resurs je važan, jer iz vodenog leda imate vodu za piće, proizvod je razlažite na vodik i kisik, imate vodu kao gorivo, imate kisik za pisanje, kao oksidator, dakle, sve ono što je najvažnije, a da ne morate podnositi i transportirati, znači, sa zemljom. Sad, htio sam reći jednu stvar. Svojevremeno je Google raspisao natječaj Moonix Prize, ko će biti prvi koji će privatnim sredstvima spustiti nešto na mjesec i dobiti nagradu od 20 milijuna američkih dolara. Ali ta uređaj mora još i proći po mjesecu, mora snimiti slike, video itd. I nitko nije u predviđenom roku ostvario to. Ali, to je inicirano nastanak niza ekipa širom svijeta koji su počeli raditi na privatnom ledu. To znači, ako napraviš lender, možeš nekog platiti da te kreditu pošalje za mjesec, ali to lender mora nešto obaviti. I upravo to što je inicirao Google, urodilo je problem da su mnoge ekipe uključene i jedna od njih je postala prva koja je ubacila privatnim sredstvima letjelicu u orbitu oko mjeseca. Interesantno, to je bio SpaceX, to je izraelska ekipa. Njena letjelica se nije uspjela spustiti, razbila se, ali je prva privatna letjelica koja je ubačena i kružila je znači u orbiti oko našeg satelita. To je područje gdje se ona pokušala spustiti. Ovdje se čak vidi mjesto udara. Vidite, imate sliku prije i sliku 2016. Odnosno 2019. godina, prije 5 godina se letjelica pokušala spustiti. Evo dole desno vidite koliko je dužina 100 metara. Ovo je slika američke orbite koji već 10 godina kruži po mjesecu, a on ima dobru kameru i njena rezolucija je takva da može snimiti objekte koji su čak malo manje od pola metra koji se nalaze na površini mjeseca. Tako da su oni snimili iz orbite sve ono što su ljudi postavili za mjesecu, sve robotske letnice koje su tamo spuštale. Moram reći da nisu pronašli ništa što je nekog vanzemaljskog porijekla u smislu tehnologije, a isto tako sam vidio niko od vanzemaljca ništa nije odnio jer sve je i dalje na svom mjestu. I sve se zna i dalje na svom mjestu, niko ništa tamo nije dirao. E sad malo skačem na ovu godinu, na najnovije stvari. Astrobotik je tvrtka koja je nastala upravo na ono što je inicirao Google Prize i ona je napravila misiju Peregrine, misija 1, lander se zove Peregrine, on je na cijelom svježnju ove godine
I to je trebala biti prva privatna misija koja bi naša se spustila na pomoć mjeseca. A NASA je na neki način isto inicirala nove programe. Zašto? NASA je odlučila da iskoristi privatne tvrtke koje će biti kao nekakva svemirska pošta. Oni recimo plate tvrtki, dat ćemo vam nešto više od 100 milijuna američkih dolara, a vi ne prenesete 5 instrumenata na mjesec. A ta ista privatna tvrtka traži od privatnih drugih organizacija. Da li neko želi da im se nešto pošalje na tvrtku, želi recimo nešto da arhivira na mjesecu kao neku vremensku kapsulu, da to plati. Tako da je letjelica imala i nasljedne instrumente, a imala i privatne sverite, to mogu biti neke umjetničke vjedakve, neko hoće postati za mjesec ili da se to može jeftinije napraviti nego nekada. I tako da NASA je učila da će iskoristiti privatne tvrtke da može na jeftiniji način poslati nešto na mjesec. Jel? I što je bilo s ovom letjelicu? To je letjelica, nismo prva, ovako ona izgleda. I zanimljivo, ona je lansirana u siječnju, zanimljivo, ona je lansirana sa jednom raketom koja je imala svoje krštenje. To je nova raketa Vulcan Centaur, tvrtke United Lanchariots. To je raketa koja treba zamijeniti poznatu raketu Atlas V. I to je raketa koja koristi u prvom stupnju tekući metan i tekući kisik. Moram reći, to je bio prvi let te rakete i prvi let je bio uspješan. I ona je baš ponijela taj let prema mjesecu. To je bilo lansiranje. Ovako je to trebalo biti. Letjelica ulazi u visoku električnu orbitu, napravi krug, a onda tek u drugom krugu, vidite, sretite se s mjesecom. Međutim, nakon lansiranja dogodio se problem, tehnički problem sa jednim ventilom. Došlo je do ispuštanja helija koji je trebao održavati pritisak, jedan spremnik je puknuo, gorivo je curilo i onda su rekli da nema spuštanja na mjesec, nego da ne bi to smeće ostalo u svemiru, letjelice su poslali da na kraju izgori u atmosferi Zemlje. Znači ta letjelica već bila do mjeseče orbite, ali se nije srela s mjesecom, nego su je poslali natrag da uđe u atmosferu Zemlje. Tako je ta letjelica Peregrine znači propao. Inače, jedan kuriozitet, jedan naš inače kapitan aviona Stjepan Bedić, on ima neke veze tamo u Americi, pa je omogućio da neke simbolične terete također pošalje na mjesec, pa su neki naši ljudi poslali svoju kosu, onako mali komadićak, bio je tu jedan hrvatski grb i tako dalje, to je sve bilo zaštićeno olovom u jednoj male kutici, ali evo, to je na kraju zgorilo u atmosferi, nije došlo na mjesec. To ću reći kako danas imate mogućnost da nešto ovako imate vezu, da možete nešto poslati na mjesec. Ovo je jedan lander, pardon, robotski rover, zove se Viper, i to mi je šokiralo nedavno. Naime, ova tvrtka Astrobotik, ona je trebala ovaj rover spustiti na mjesec, to je trebalo biti ove godine, evo među vremenu je bilo odgođeno na iduću godinu, i ovaj rover košta preko 400 milijuna američkih dolara. I neki dan stiže vijest da su proveli troškove i da bi im trebalo još nekih 70 milijuna američkih dolara i NASA odlučila stopirati program. A upravo su složili taj rover kompletno gotov. Sve to je, mislim, nevjerojatna stvar kakve gluposti se radi u jednoj takvoj velikoj agenciji koja je administrativna kao što je NASA. Oni su napravili rover i sad su rekli fali im dalje novaca i ništa. Stopirali su projekt, a rover je gotov. A to je bio jako važan rover. On je trebao biti prvi koji će na licu mjesta naći taj vodljeni led i tu tamo u sjeni je vječni led. Znači trebalo je njega spustiti iduće godine na mjesec i projekt je zaustavljen. Više NASA rekla, ako neko iz industrije želi njega kupiti, može ga kupiti. Ako ne, mi ćemo te instrumente iskoristiti pa poslati nekom drugom letjelicom. Mislim, to je vrlo čudno vrijeme kad oni se pripremaju da se vrate na mjesec i ovaj rover bi bio jako važan da znaju što će ih tamo čekati i oni odlučuju, kažu, nema više novaca, moramo projekt stopirati. To nije prvi put da se dogodi da kad normalno se uvijek probiju troškovi na kraju razvoja neke letjelice ili robota, uvijek prebaci sve moguće granice, poskupi i onda na kraju se dogodi da prekinu program. Na sreću da nisu, tako ukinuli ovaj James Webb svemirski teleskop koji je koštao 10 milijardi američkih dolara, na kraju on je kako uspio i realizirani i bar je to uspio. Evo mjesto gdje se trebao taj rover spustiti i gdje je trebao doći blizu ruba kratera, a onda je trebao tražiti mjesto u sjeni gdje će tražiti vodljeni led. To je taj rover, to je instrument koji je trebao tražiti vodljeni led sa tog rovera. Znači rover mora doći baš do mjesta gdje će još prvi puta direktno u kontakt sa vodljenim ledom na mjestu.
Ovo je jedan drugi lender, druge tvrtke koja se zove Intuitive Machines. I taj lender isto ove godine bio lansiran. I on je zapravo prva privatna letjelica koja je stigla u jednom komadu na površinu mjeseca. Malo je čudna letjelica, ima 6 megara, baš malo nezgodno izgleda na mjesec, ali tako kako je. Ona je lansirana pomoću rakete Falcon 9 SpaceX. Ovo je kamera snimila kad se letjelica odvojila od zadnjeg stupnja rakete. Vidite da je snimak u svemiru. Ovo je jedna vrlo široka kamera i zanimljivo je, vidi se ovdje ovaj zadnji stupa rakete koji se odvojio, vidi se i na gari letjelice, vidimo i našu zemlju. Još jedna slika sa letjelice. Ova slika je zanimljiva, može nas čuditi zašto je Australija tako velika. A stvar je u tome što je ovo širokokutna kamera, visina je bila puno manja nego što ste zaključili sa ovoj sliku. Kad imate malu visinu, a širokokutnu kameru, onda ne možete dovoljno uhvatiti zemaljsku loptu, nego samo jedan dio. I zato Australija izgleda jako sitna, jer vi niste ulovili dovoljno veliku zemlju sa takvom jednom širokokutnom kamerom. Tako da je efekt vrlo interesantno. I ovo je predstavno spuštanje. Letjelica je imala uređaj koji je pomoću rasera mjerio brzinu, visinu i onda je morala letjelica da se sama snalazi. Vi ne možete s njom upravljati, treba vam preko sekunde da dođe signal, pa da pogledate, pa da pošaljete signal. Robotska letjelica mora biti sama u svakoj situaciji da sama regulira spuštanje, da upravlja motorom za spuštanje, da pazi sama na visinu, brzinu, da donosi odmah. Tu ne možete ništa djelovati. I taj uređaj se pokvario, ali nije sličan uređaj koji je NASA poslala kao eksperimentalni uređaj, ali on nije dobro radio. Što se dogodilo? Letjelica je dotakla Marsovu mjesečnu površinu sa brzinom od nekih recimo možda 3 metra u sekundi, malo brže nego što je trebala, ali je bio problem u tome što ona je imala horizontalnu brzinu od 2 metra u sekundi, a nije išla ravno. I što se ona dogodilo? Ovo je pred samo spuštanje. Ovako je trebala da se spusti, međutim, ona je zapela jednim nogarom i legla je. Sve kad su cikli zidali na zemlju, svi sreti cikli, vidjeli su zidali, znači žila je, spustila se. A onda vidjeli su da taj zidali je slab i na kraju su saznali zapravo da letjelica leži na boku i da su sunčeve baterije slabo krenute, pa jako slabo prima sunčevu energiju, onda su shvatili su vode. U svakom slučaju, ona se spustila, samo što spustenje nije bilo najsretnije. One instrumenti su radili, poslali su nešto, ali sad ne znam sa znanstvene strane koliko je nisi uspjela, s obzirom da ona nosila instrumente agencije NASA. Znači ona je ovako legla i ova je slika, i ova slika zapravo pokazuje, da je dole s jedne strane, da je jedan nogar polomljen, zapela i onda je ona tako legla i ostala tako na mjesecu. Ovo je mjesto, dakle gdje se ta letjelica nalazi, vidi se lijepa njena sjena, ona je ostala eto ležati na boku. E, ovo je jedan novi projekt koji bi trebao poslati na mjesec ova privatna tvrtka Intuitive Machines. Napravili su tri mala rovera, kao neke igrače izgledaju. Oni se neće spustiti tamo gdje je južni pol, jer je zadatak drugačiji. A cilj je ovakav, ova tri mala rovera moraju se međusobno dogovarati bez komunikacije sa zemljom i oni moraju obaviti neke zadatke na mjeću i istraživati, ali stvarno se moraju komunicirati. Ako se ne mogu dogovoriti, jedan da nosi odluku što će dalje raditi. Ako neki zapne, onda će ovaj drugi reći čekajmo dok ovaj bude spremno, dok napuni baterije itd. Znači tri rovera koja moraju pokazati kako se tri robota mogu snalaziti u međusobnoj komunikaciji i donositi odluke bez komandi sa zemlje. Evo to je jedan eksperiment koji treba iduće godine biti ostvaren, sad treba tri minijaturna rovera. To je kao jedan pilot projekt za neke buduće programe gdje će biti više robota u igri istovremeno. Evo to je mjesto gdje su oni trebali spustiti. A Slim, tu je Slim. To je lender japanske privatne tvrtke. Ali vidite što je on radio. On je morao otići 1,5 km daleko od zemlje, tamo blizu Lagrangeove točke, i onda s ove pozicije doći do mjeseca. Zašto? Jer na ovaj način vi možete s manje goriva ući u orbitu oko mjeseca.
Ljudi kad dođete u nizu mjeseca, mjeseca privlači, možete kočiti da biste ostali u orbitu kod mjeseca. Znači ovo je jedan način drugačijeg prilaženja da biste sa što manje goriva mogli stići, dakle, do mjeseca i onda ući u orbitu kod mjeseca. Ovo je malo neobitna pitanja, treba ono preko mjesec dana biti u veliku petlju i da dođu do mjeseca. A prvo je morala kružiti oko zemlje dosta, jer ne kružiti oko zemlje. Zašto? Pa zato što ona kad pali motor za povećanje brzine da izađe iz orbite zemlje, onda mora motor paliti u točki perigeja kada je najviše zemlje. I sada, pošto je to mali motor koji mora dugo vremena raditi, ako dugo vremena radite, onda nema drone je tek to kako ste vi u trenutku palili i opravili da pravi taj impuls da vas izbaci daleko. I ona mora kružiti oko zemlje, svaki put kada je najviše zemlje, ona onda radi motor nekoliko minuta i onda opet čeka u novi krug, pa još nekoliko minuta i tako vi povećavate kreditičnu putanju dok ne postignete brzinu od 11 km u sekundi da možete kredititi znači prema zemlji na mjesecu. Ovo je taj japanski slim. Njegov glavni zadatak je bio, da li je moguće robotsku letnicu tako spustiti da se ona spusti s greškom od najviše 100 metara od cilja. I to su uspjeli. A ona je ovako neobično izgledala, ona ima dole te dva motore za kočenje, ali onda ona nema one normalne nogarine. Ima neke zakrivljene nogare, ali ona se mora okrenuti na bok i počno se spustiti. Ona je ovako trebala stići na mjesec. Međutim, što se dogodilo? Jedna maslica motora je tupla i letnica je zateturala i ostala je dugnuta na glavu. Znači, morala je bočno da legne, a ona je na glavu se legla. E sad kako smo dobili ovu sliku, što je fantastično. Ona je imala dva minijaturna lendera veličine šalice za kavu ili šalice za čaj. I ona ih je izbacila prije dodira tla. I taj minijaturni robot u minijaturnu kameru i snimio je kako letnica duga na glavu. I to je stiglo na zemlji. Tako smo saznali zapravo u kakvom stanju je letnica stigla. To je prva japanska letnica zapravo koja se spustila, dakle, na površinu mjeseca. Možemo reći, prvo spuštenje napravio tada Sovjetski savez, pa onda Amerikanci, Kina je bila treća, Indija četvrta i Japan je peta zemlja koja je spustila nešto u jednu komadu na mjesečevu površinu. E sad vidite, kad istražujete kamen ili stijenu, gdje ga možete istražirati kamerom koja gleda multispektralno pa proučavaju sastav kamenja, da se vaše snalazite, svaku stijenu ili kamenja zovete po neko imenu. Japanci se odlučili da koriste imena pasa, pasmina pasa. Pa tamo imate Bernardina, Bulldog itd. To su eko sve pasmine pasa koje su oni poradili ta imena za naziv određenih stijene i kamenja. E sad vidite, s lijeve strane vidite da je sunce s lijeva, a s ove desne slike vidite da je sunce s desne strane, znači jedna je kao ujutro, jedna je na večer. Pošto je taj japanski lander sletio na glavce, onda njegove baterije nisu bile dobro orijentirane, pa nije mogao normalno raditi, nego čekali su kad je sunce u pomoljnoj poziciji, kad dovoljno baterije se napune, da onda može raditi nešto i snimati. Ali uz ustele su to da se spustio zaista s greškom manje od 100 metara kao robotska letnica na mjesec. Ovo je predzalazak sunca kad su sjene dosta dugačke na mjesecu. I ovo je mjesto gdje se ta japanska letnica spustila. Evo, bilo prije i poslije spuštenja, kad se točno vidi gdje je ona sletila. Ovo je kad napravite ovaj sistem, da ono što je novo, da se posebno osvijeti, da je znači, ta letilica tamo stegnila. Ovo je ruska letilica Luna 25. Ona ranija od Sovjetskog saveza nekadašnje Luna 24, ona je 1976. bila ostvarila njihovo zadnje uzimanje robotskim putem uzoraka s mjeseca i sad, nakon toliko godina, nakon 47 godina šalju Luna 25, to je bilo prošlo ljeta. Ona je ušla u orbitu oko mjeseca, ovo je ona snimila dok je ušla oko mjeseca i onda su napravili manevar da pripreme pripremu orbitu prije spuštanja. I bili su malo žurni, ko će prvi spustiti letilicu u južnom polarnom predjelu mjeseca, hoće li Rusi ili Indija dan dva kasnije. Ovo kod ruske letilice nije baš išlo sve najbolje, ali kao da nisu bili strpljeni, požurili su i kad su napravili ulazak u novu orbitu, kao pripremnu orbitu, motor im je dugo radio,
I Petrica je otišla na mjesec prije vremena i razbila se. Jer je to dugo radio i umjesto korekcije orbite, ona je toliko spalila brzinu da se srušila na mjesec. Tako je nestalno završila na 25, a onda dan dva kasnije dolazi indijska letjelica. Evo, ovo je indijska letjelica. Indija je prije 5 godina također pokušala spustiti letjelicu na mjesec, razbila se, a malo je nedostajalo, napravili su novu letjelicu, ona ima veliki ovaj orbitalni modul i gore imamo letjelicu sa nogarina. Međutim, prošlog ljeta je letjelica ova nova s novim lenderom uspjela da se neko spusti, tako da Indija postala je zapravo četvrta zemlja koja je uspješno spustila letjelicu na površinu mjeseca. Ovo je slika slendera koji se spustio na mjesec. Tu vidimo gdje se mjesto nalazi, lender se zove Vikram i on se znači nalazi ovdje. To nije baš blizu južnog pola, ali je to južno pola na područje na 69 stupnjeva južne mjesečne širine. I to je prvi put da se ne letica spustila toliko južno na samom mjesecu. Evo ovdje vidimo, ovo je zanimljivo. Ovo je Indija snimila. Naime, ona letjelica koja je lansirana prije 5 godina, ona ima možda najbolju kameru do sada u orbiti oko mjeseca, tako da Indija je sada u stanju da radi ono što radi NASA, da može snimiti sve ono što je stiglo na mjesec. I ta indijska letjelica, ona je znači, dakle u kolovozu prošle godine, ona je snimila lendera na površini mjeseca. Lijepo se vidi lender i njegova sjena. Znači, to je snimio orbiter one letjelice čiji se lender razbio. Ali sad je taj isti orbiter snimio ovaj novi lender koji su uspio spustiti na mjesec. E, ovdje vidimo jednu lijepu sliku. Ta indijska letjelica, ona je donila mali rover koji je sišao po platformi, sišao je na površinu mjeseca. Ovo je slika svog rovera koji je došao do jednog kratera pa se vratio naprav. I vidimo tragove tog malog rovera. I taj mali rover je snimio lendera koji ga je donio na mjesec. I ovdje vidite da nešto visi ispod, pa ćemo vidjeti što je to. Naime, ovdje je instrument za mjerenje temperature, a ovdje je seizmometar za mjerenje potresa. Mi već od prije znamo da postoje potresi na mjesecu, tako da je i taj seizmometar imao svoju ulogu ovdje. Onaj dio koji se zalije u tlo da mjeri temperaturu, on je na dubini od 8 cm, to je 80 mm, on je izmjeru minus 10. A tamo na površini je bila temperatura preko plus 50. Dakle, vidimo to jako brzo sa plus temperatura, čim idete nekoliko cm ispod mjesečevog tla. A onaj mali rover je imao instrument za mjerenje sastava tla. Pa je to što mjerio zapravo koji su elementi prisutni tamo, u kojoj količini. Ono što je iznenadilo, što niko nije znao koliko tamo ima sumpora, oni su izmjerili značajan postak sumpora u tom polarnom predjelu, jer niko nije prije mjerio koliko tamo to sumpora ima. Evo, to je znači instrument koji se nalazi u tom minijaturnom roveru koji se nalazi tamo. Tako da Indija pokazala da može zaista riješiti tehnološke probleme i da može na mjesec poslati razne instrumente. Kad govorimo o jednoj Indiji koja je najnoruljivnija zemlja na svijetu, svaka danas velika sila, ako raspolaže svemirskom tehnologijom, to će imati jako dobar utjecaj na kompletnu njenu industriju. Jer Indija je u stanju da mnoge svoje potrebe zadovoljava svojim sredstvima, ne mora kupovati sve od drugih zemalja. Uzmite samo istraživanje resursa zemlje, komunikacije, navigaciju itd. Indija svojim raketama lansira satelite i drugih zemalja koji to plaćaju. Znači Indija na neki način može obavljati komercijalne letove i je u stanju da ima takve rakete s kojima može to znači obavljati. Tako da Indija je postala velik uspjeh je tako u razvoju te svoje tehnologije. Sad ću samo uspjeti vam reći da u roku godine dana ili nešto više, Indija će svojom raketom lansirati svoj svemirski brod u kome će biti prvi indijski astronauti koji će poletiti znači u orbitu oko Zemlje. Idemo opet na Japance. Tvrtka iSpace je japanska privatna tvrtka i ona je datira od vremena kada je Google raspisao natječaj za spuštanje privatnih letjelica na mjesec. Ona se pokušala spustiti prošle godine, nije leder se zove Hakuto R, ali malo je falilo, ali na kraju se ipak razbija, nešto nije bilo u redu u zadnjoj fazi leta. To je taj japanski lender koji je ponio i mali rover, ponio gore, menjaturni rover.
Ovo je zanimljiva slika, dok je letjelica kružila oko mjeseca, u orbiti oko mjeseca, snimila je Zemlju, ali to je bilo jedna vrlo interesantna, to je bilo u travnju prošle godine. Vidite ovdje, vidi se sjena mjeseca i to je bilo prošlo vrijeme površine sunca, tako da mjesec je bacao svoju sjenu na Zemlju. Tako da je bio interesantan trenutak kad su ovo snimili. Inače ono što je tamo crvenka su gore, to su bile sovjetske letjelice, žuto su kineske, ovo su američke, američke i Apollo su bili 6 letova sa spuštanjem sa ljudskom posadom. Vidite da su ih spuštali na razne dijelove mjeseca, ali u budućnosti će glavni cilj biti taj južni dio južno-polarno područje naših satelita. Hvala. Idemo sad malo se podsjetiti na povijest. Gospođa Dočić. Apollo 8 na Božić 1968. Astronauti koji su letjeli prema mjesecu, to je prvi let daleko od Zemlje, oni su bili stalno okrenuti leđima prema Zemlji. Ušli su u orbitu oko mjeseca, naprave prvih pola kruga i odjedno vide Zemlja izlazi na mjesečni horizont. Mi smo opet psihološki bili do plemeni i tako događaj. Kad su to vidjeli ono, to je bio šok, ono, preliki šok, vidiš kako Zemlja izlazi na mjesecom, a Zemlju drugo nisu bili vidjeli, onda su pohitali po aparatima, uzeli slike, ovo je baš linija William Anders, jedan od te trojice, Frank Borman, Jim Slavin, William Anders, to je ta trojka koja je prva letila u orbiti oko mjeseca, u Apollo 8 i sretno se vratili na Zemlju. Interesantno, William Anders je doživio 90 godina, sa 90 godina je vozio svoj privatni avion. I baš prije nešto više od mjesec dana, letići avion, nešto se dogodilo i razbio se, pao je u more. U svoj 90. godini čovjek koji je ovo snimio. Ovo ovako izgledao komandni brod Apollo u orbiti mjeseca snimljen iz mjesečnog modula. Tu se vidi sonda za spajanje s mjesečnim brodom. Ovo je kapsula koja se jedina vraća na Zemlju, ona jedina ima oklop da ne zgori kako metrova kad uleti u atmosferu Zemlje. Ovo će izgoriti u atmosferi, to je taj servisni modul sa glavnim raketnim motorom koji moraju upaliti da bi napustili to područje mjeseca i bez paljenja bi ostali vječno u području mjeseca. Kako izgleda mjesečni render, donji stupanj, gornji stupanj, za spuštanje, za odvijetanje. Cijeli render ima oko 16 tona, od toga je preko 10 tona kako govorimo što za spuštanje, što za odvijetanje. A ovako mjesečni brod render izgleda kad se snimi iz komandnog broda. Vidite da ima neke pitke da može vidjeti da je tlo dovoljno čvrsto na mjesečnu. I evo, ovdje vidimo lander snimljen na površini mjeseca. Znači tu su stepenice, cijela tako su vrata glavna. Ima puno ambalaže da astronauti moraju iz raznih odjeljaka tu sa strane izvaditi razne instrumente koje na mjesecu postavljaju. A ovo je taj gornji dio mjesečnog broda koji stigne u orbitu tog mjeseca i sad astronauti moraju preći u komandni brod iz kojeg je ovo znači snimljeno. To je na visini 100 km iznad površine mjeseca. Ovo je Apollo 11, evo ovdje vidite taj prvi seizmometar koji su astronauti montirali na površini mjeseca. Inače, kad su kasnije bacali neke dijelove na mjesec, mjesec je znao jedan sat vibrirati, tako da su jako lijepo mjerili te potrese na površini mjeseca. Ovdje se vidi i prvi laserski reflektor koji su ovdje montirali, tako da laserski reflektor bi se danas koriste da bi se precizno odredila daljina znači mjeseca od Zemlje. Ni Hrvatska ne znamo, ima potres. Svaki godin nam se mjesec dali za 38 mm, ali nećemo nikako povjeći, tako da ne moramo se bojiti. Ovo je Apollo 15 koji je prvi donio džip Luna Rover na površinu mjeseca. U podnožju tamo iza su mjesečni kapenili u pozadini. I tri zadnje misije koje su bile veće, one su imale svaka svoj rover, tri rovera su bila dopremljena na mjesec. Tri dana su bili na mjesecu, svaki dan bi pravili šetnju od 7 sati po površini mjeseca. I zadnja ekspedicija je bila, ovo je bilo planac Herli, Herli planac, gdje su astronauti došli rovero. Nisu smjeli otići dalje od 5 km, da u slučaju da dođe do kvara, da se mogu pješice vratiti. I ovo je Apollo 17, zadnja ekspedicija u prosincu 1972. godine. Tri Apollo su naprosto otkazana jer su malo bojali da se ne bile kvar nešto što strašno dogodilo. Apollo 13 imao drama, da su sredno vratili na Zemlju bez spuštanja na mjesec. I što zbog toga što je bilo strah da nešto se ne dogodi i što zbog toga što je opao interes i što je NASA dobila manja sredstva, tri zadnje ekspedicije su otkazane, a njihova tehnologija je iskorištena za neke druge misije kao što je bila američka orbitalna postaja Skylab. Tu su ti lijepova TV kamera s kojom se dirigiralo sa Zemlje, sa probnom kamerom, pa su sa Zemlje pratili što astronauti rade u okolo mjeseca
I u toj zadnjoj misiji, šestoj ekspediciji, bio je astronaut koji je bio prvi pravi znanstvenik na mjesecu, doktor geologije, Hanson Schmidt, doktor geologije, koji je kao profesionalac, geolog, je skupio uzorke iz mjeseca, a svi zajedno u šest ekspedicija donijeli su 382 kg uzoraka s mjeseca. Jedan dio su čekali pol stoljeća da bude u trezoru, tako da su nedavno uzeli te uzorke koje nisu nigdje distribuirali, da ih istražuju sada sa puno modernim instrumentima, ne godina prije pola stoljeća. E sada, zašto nije bilo tako dugo ljudi na mjesecu? Pa s jedne strane možemo reći, obavljali su taj posao, pa im se više nije žurilo. Ali treba reći, lako je bilo ono vrijeme. Kad je Kennedy obećao da mora biti prvi na mjesecu, znao se bilo koliko se trebalo. Budžet NASA je bio nekoliko puta veći nego danas. Nikad više NASA nije imala te novce koje je imala kad je Kennedy obećao da će biti prvi. Radilo se o tome da moraju pokazati da mogu napraviti nešto što ne može na druga strana. Sovjetski savez je kasno bio uključen, oni su počeli kasnije da se pripremaju za let na mjesec protiv Amerikanaca, ali su imali probleme pa su morali odustati i tako su 69. ipak Amerikanci stigli na mjesec. Dakle, prva stvar je bila čisto politička. Moramo biti prvi na mjesecu i pokazati zapravo što mogu pokazati da su prije Sovjeta na površini mjeseca, tako da je taj pozitivni motiv bio važan, da ja sam mogu te novce dobiti i da mogu to ostvariti, a oni su napravili i veliku znanstvenu stvar i znanstvenci su uvijek sanjali da će dobiti neki uzorak iz mjeseca, da onda mogu to ipak drugačije istraživati nego ovako izdaleka. Ovdje vidimo onaj zadnji Apollo 17 i točno vidite da se nakon pola stoljeća još uvijek vide tragovi gdje su astronauti hodali, čim hodate po mjesecu, a to ne znam da li bude hodao, pa će to se uvijeniti, čim hodate tamo, pomiješa se one vanjski sloj je svjetao i čim ih hodate ono što je isto malo tamni u boju. Pa se vidite i ovi dostupi tragovi kotača od samog rovera se vide. Tako to izgleda kad se snima kamerom iz orbitu kod mjeseca. Challenger je bio taj lander Apollo 17, koji je bio zadnja ekspedicija, znači na površini mjeseca. Charles Duke je bio dva puta u Zagrebu, imao je niz predavanja u Zagrebu, s njima sam se družio, jer sam sreće još i živ. To je njegov komandni modul koji se vratio na Zemlju. Charles Duke je bio u toj prezirnoj ekspediciji, Apollo 16. On je lijepo pričao, doživljaje na mjesecu. A ovako izgleda komandni brod snimljen iz mjesečevog broda iza mjeseca. A ova slika je jedan kuriozitet. Ovo je najdetaljnije što se može dobiti sa Zemlje, ali ne otečkim putem. Oni su najmene napravili jedan čisto eksperiment, ovo nije operativno, nego čisto eksperiment. Amerikanci su ujedinili čitavu mrežu velikih radio teleskopa, velikih daljinskih antena, da to zajedno radi kao jedan takozvani interferometar. I kad skupite više antena zajedno, onda dobijete efekat kao da imate objektiv širok ono 100 km ili 1000 km. I na taj način su dobili takvu rezoluciju, to je naravno umjetna boja, to nije vidljivo svijetu, to su radio signali, to je radarska slika. Oni su dobili takvu radarsku sliku gdje je rezolucija svega 10 metara. Znači to je najdetaljnije što vi sa Zemlje možete dobiti, ali koristeći znači takav radarski interferometar da dobijete radarsku sliku. Ovo je baš Hegel i Planas gdje su bili astronauti Apollo 15. Dakle, vrlo zanimljiva slika sa Zemlje, ali radarska slika. A ovo što danas mogu recimo astroamateri? Ovdje vidite međunarodnu svemirsku postaju, u njoj je trenutno 9 astronauta, a mjesec je 1000 puta dalji, 400 tisuća, oni su na 400 km oko Zemlje, i to traje trenutak, 30 sekundi kada prođe iza mjeseca, to je da je mjesec iza nje, i tako vi možete snimiti teleskopom sa Zemlje, dakle to je snimljeno teleskopom sa Zemlje. Danas imate puno, tako je i nedavno su naši amateri snimili prolazak postaje preko ključevog diska. E, sad pazite, ovo je jedan ovako topografski dio, ovo je drugi strani mjeseca. Naime, Kinezi su prvi spustili lander na tu drugu stranu mjeseca. Niko nije htio financirati to da se ide na drugu stranu, Kinezi jesu. Naime, kad Kina nešto odluči, u Kini je autokratični režim i kad njihova partija odluči da će biti prvi, novaca imaju koliko mi trebaju. I Kinezi rade velike letjelice, puno investiraju, rade polako, ali jako, jako kvalitetno i nikad nisu još imali promašaj kada je pitanje mjesec i oni su prvi spustili lendera na drugu stranu mjeseca u krater von Karman. I to je, znači, to je tzv. Bazen
bazen, Aitkin bazen koji ide do južnog pola. Evo, to je bilo prvo spuštanje lendera kineskog na tu drugu stranu mjeseca. Kinezi su dva puta spustili ovaj glavni rover. Jedan put na prednjoj strani, a ovom prilike spustili rover na drugoj strani. S tim da oni prije toga prvo naprave poseban satelit koji je kružio oko mjeseca kao relej, da može taj satelit stalno primati signale s mjeseca i slati na Zemlju, jer vi ne možete direktno s drugim stranim mjesta komunicirati sa Zemljom i morate imati relej na satelitu koji je dalje od mjeseca da može komunicirati, znači, i sa letjelicom i sa Zemljom. Ovo je taj kineski rover na površini mjeseca, a rover je onda snimio i lendera koji je vrlo veliki lender koji je rovera spustio na mjesec. Ovo je mjesto gdje se spustio. E, a ovo je sad nova kineska letjelica, ona je ogromna, ona ima 4 modula, ima preko 8 tona. To su najteže robotske letjelice koje su upućene na mjesec. I to je letjelica koju je Kina napravila da bi mogla robotski putem uzeti uzorke s mjeseca i donijeti ih na Zemlju. Onda imate dio za uzlijetanje s mjeseca, dio za spuštanje, orbitalni dio, a ovo zelena je kapsula koja jedina ima oklop da se može vratiti, znači, na Zemlju. I tako su Kinezi uzeli po prvi puta sami robotskim letjelicama uzorak s mjeseca. To su prvo napravili na ovoj dnevnoj strani mjeseca, a kasnije i na ovoj drugoj strani. Evo, tu je ta kineska letjelica. Ovo je samo onaj gornji dio za lender i uzlijetanje i stiklju ga u vakuumskoj komori. Ovo je crtež koji pokazi kako to na mjesecu izgleda, znači ovaj dio će poletiti s mjeseca. To je, dakle, misija Chang'e 5, tu vidimo gdje se taj Chang'e 5 spustio. A ove kapsula koja je stigla na Zemlju, one su spakirali, bila je noć, su spakirali u kamion, ali vidjet ćemo tu kapsulu još kasnije. A ovo je najnovija misija, Chang'e 6, koja je ostvarena upravo ove godine, prije 2 mjeseca. Naime, spustila se na drugu stranu mjeseca, uzela uzorke donijela na Zemlju. I to je prvi put u povijesti da je neko uzeo uzorke na drugu stranu mjeseca i donio ih na Zemlju. Ovdje vidite jako lijepo ovu mehaničku ruku koja je uzela uzorke s površine, ali imala i bušnicu pa je uzela i uzorke ispod površine. I tako su oni uzeli negdje blizu 2 kg uzoraka koji su stigli na Zemlju. Onaj Chang'e 5 koji je prvi donio od Kineza uzorke na Zemlju, oni su već imali dogovor, mnoge institucije širom svijeta i sveučilišta kao su se javljala na vrijeme, prihvatili su kinesku ponudu pa su mogli dobiti male količine uzoraka i onda te zemlje mogu analizirati. Tako će biti s ovim novim uzorcima koji će se u raznim institucijima u svijetu analizirati. Ja se sjećam toga nakon Apola, kad su recimo Amerikanci dali Rusina 2 grama, a Rusi su Amerikancima dali 1 gram. Ti su grami bili, 1 gram uzorka, možeš puno toga raditi, istraživati od samo 1 grama, to su strašne količine. Ako donesete 2 kg, to je cijelo bogatstvo koje onda možete dijeliti drugim institucijama, svojim društvima, da rade na analizi. A naravno, iz godine u godinu su instrumenti za analizu sve bolji kvalitetniji i onda možete puno više napraviti nego što su mogli nekada napraviti. A da ne govorim o tome kako je važno naći neko novo mjesto, pogotovo od druge strane mjeseca koju niko nije istraživao, koliko to znači da bi se bolje upoznali mjesec. Jer ne možete recimo Zemlju upoznati ako spustite nešto u Sibir, a niste bili u Africi ili niste bili u Europi. Tako da je za mjesec interesantno da možete još puno imati mjesta gdje možete, znači, nešto novo istraživati. I sad ovako. Ovo je baš taj bazen. Bazen Aitken ili Južni pol. I ovaj Chang'e 6, on se baš spustio ovdje gdje je takozvani Apollo bazen, evo tu je bilo mjesto spuštanja. Tu se, dakle, spustila ovo je mjesto u tom području gdje se spustila ova kineska letjelica na toj drugoj strani mjeseca. Evo, zanimljivo, da nedaleko tog mjesta, na drugoj strani mjeseca, vidimo imena astronauta Wright, Grissom, to su oni astronauti Chaffee, ona 3 astronauta koji su stradali u Apollo 1 kad je došlo do požara, da su radili vježbe u samoj kapsuli. Tu je i Frank Bormana, astronauta također. Tu je i ime Oppenheimera i on ima svoj krater na mjesecu, kao i mnogi drugi. Ovo je mjesto gdje se spustila ta kineska letjelica, sad na toj drugoj strani mjeseca. Interesantno, ona se baš spustila
tako reći, na rubu kratera, koji nije bio jako dubok, ali ove pineske letvice kod spuštenja vidjeli smo, video su snimali i vidjeli smo da letvica može da se zaustavi, da lepi i ona sama, koristeći slike i računalo, ona sama bira da li ima opasnih stijena i sama nađe dovoljno ravno mjesto i onda sama sliječe. I to je kinesma išlo jako dobro. Evo ovdje vidimo i kinesku zastavu, to je ona mehanička ruka gdje su uzeli uzorke s površine mjeseca. I jedan mali rover se nalazio na toj letilici koji je ostavio ove tragove. Evo taj, nije bilo bolje slike, ali se vidi taj mali rover koji je sa lendera snimljen. Ali je taj mali rover snimio u sliku gdje se vidi taj lender i onaj dio koji će uzletiti iz površine mjeseca. Inače, kad su Apollo uzletali iz mjeseca, onda ona kamera koja se nalazi na roveru, a rover je bio spakiran 80 metara dalje od mjesta spuštenja, onda su s kamerom pratili kako astronauti polijeću s mjeseca i to smo onda gledali od Apollo 15 pa do Apollo 17. Ovo je kad se ova kineska kapsula spuštala sa uzorcima s druge strane mjeseca i vidite da su oni točno se spustili tamo gdje su očekivali jer još u zraku su lovili teleobjektivom da se spušta. A ovo je nakon spuštano, je visoko oko jedan metar, više ovako metar. To je zapravo model one njihove kapsule koju su radili na bazi ove ruske kapsule Soyuz, samo što je Rus spanjena. Evo kako ona izgleda, vidite da je s ove strane više nagorila nego s druge strane, jer je više bila s jedne strane okrenuta prema otporu atmosfere. Evo ova strana nije toliko nagorila kao ona druga. A sad, ovo je nova američka raketa Space Launch System, koju je NASA naručila da se napravi za povratak na mjesec. E sad, ono što je čudno kod ove rakete, oni su dosta koristili tehnologiju Space Shuttle. To je jedan politički cilj bio, da se iskoriste one tvornice koje su radili Space Shuttle, da bi njom opet imao taj posao tim tvornicama, ali ono što je najgore, ta raketa je užasno ispala skupa, tako da prvi primjer svoje rakete će koštati 4 milijarde dolara. To je da možeš jednogodišnje lancirati, a samo jedno možeš lancirati. Dakle, to je preskupa raketa i to je veliki problem. A to su oni napravili da mogu otići, da mogu posjetiti astronauta na mjesec. Znači, to je danas jako teško, jer tvorite praktično isto kao nekada, kao prije pola stoljeća, nema velike promjene. To što je elektronika danas savršena, to je malo prostora, ali glavni prostor i masa vam je gorivo, a gorivo je isto kao prije pola stoljeća i zato nije lako poslati nešto s posudom na mjesec. A ta raketa je situacija takva, imate više razloga zašto ići na mjesec. Jedan razlog je politički, svaka velika sila želi da se isprsi da bude prva, dok preseže u svijetu, onda tu imate na neki način i onaj tehnološki dio. Svako želi razvijati tehnologiju za neke nove projekte, a povratak na mjesec je novi poticaj industriji da tehnološki se razvija i tako dalje. Onda tu kluba imate onda znanstveni dio i dati želju da dalje istražuju i da ljudi mogu dalje ići i dalje istraživati. Ovo je taj donji dio što je zanimljivo, ova četiri motora su bila u svemiru na letilici Shuttle Orbiteru, jer Space Shuttle Orbiter se vraćao na Zemlju i to su njegovi motori koji će ponovo idu u svemir, samo se više neće vraćati jer će svaki let biti samo jedan. Oni će samo trebati iskoristiti te motore koje imaju, a onda će raditi nove motore koji moraju biti jeftiniji jer moraju paziti cijela i onako i jako velika. Ovo je novi svemirski broj Orion. Kada u vrijeme predsjednika Busha su odlučili da se vrati na mjesec, onda su poslali raditi brod Orion u veliku raketu, ali kada je došao Obama, onda je administracija predsjednika Obama zaključila da su potrošeni previše novaca, a projekt zaostaje i da uopće nema novaca za mjesečni brod. I kad su rekli, pa NASA nema taj budžet, niko nije povećao budžet, odustali su. Onda se čekalo novo vrijeme. I sad opet došla je politička odluka, ajmo se vratiti na mjesec. Ona je ovdje se i dalje usavršavao, jedna raketa, ali sad prvi put mora raditi mjesečni brod. Znači imate tri skupne komponente. Velika raketa, brod za let do mjesečne orbite i treća komponenta je brod koji treba spuštati astronauta na mjesec i vratiti ih, znači u orbitu oko mjeseca. Ovaj brod Orion, on ima kapsulu koju radi tvrtka Lockheed Martin, a ovaj servisni dio i pogonski dio, on se radi
struktura se radi u Europi, to se radi u europskim zemljama, gdje rade mnoge institucije, a motori su američki. Tako da po svojoj gradnji je to zapravo američko-europska letjenica. Znači, Europska svemirska agencija, ona je pokazala da može raditi vrhunski sve, samo što Europska agencija nema one novce koje ima NASA, tako je budžet Europske agencije, dva, tri puta manji od američke agencije NASA. Ovo je crtež kako taj broj mori odgleda u sebi. Ovo je prava slika. Naime, prije nekone dvije godine, prvi put je taj Orion lansiran na put oko mjeseca, ali bez ljudske posade. I on je imao na svojim solarnim baterijama male selfie kamere, tako da vidite i zemlju i vidite dio tog broda, vidite njegove motoriše, motor, glavni. Sad ovdje vidimo i mjesec i zemlju. Onda je prošao pored mjeseca, prijurila, snimila mjesec. E sad ovdje opet vidite zemlju i mjesec. Vidimo sa drugu stranu mjeseca. Sad vidimo samo kapsulu koja se vraća na zemlju. Ona je sad išla dalje od mjeseca, još veća daljina nego što je mjesec daleko od zemlje. To je vrlo ovako interesantna slika da vidite mjesec i zemlju u sve pozicije. A promjer zemlje je 4 puta veći otprilike od promjera mjeseca. Onda je još jedan prozor kroz mjeseca. I sad slijedi povratak na zemlju. E sad, ovo je interesantno. To je bila vrlo čudna postavlja. Dolazak do mjeseca, susret mjesecom, vidite kako izgleda taj let. I sada, kad se ponovo srete s mjesecom, gravitacija mjeseca se koristi za konačni povratak prema zemlji. Evo ga, op, i natrag. Ona brzina tamo lijevo, to je brzina vodiča na zemlji. Jer mjesec ima 1 km u sekundi, a vi kad se vraćate na zemlju, opet imate skoro 11 km u sekundi. To sam najčudnija putanja ikad, jer cijeli taj let tog broda Orion u misiji Artemis 1 trajao je 3 tjedna. Ovo je povratak kapsule Oriona na zemlju. To je kapsula koja je široka malo više nego na kapsula Apollo, to se sve to skupa slično, jeli? Ali će biti 4 astronauta u toj kapsuli. Kad govorimo o misiji Artemis, sad imate podjelu na 2 bloka za dalji prolet na mjesecu. Sve one zemlje koje se slažu s projektom Artemis, bez obzira da li će surađivati u tehničkom pogledu, s financijama i tako dalje, ili se samo slažu za programom, sve te zemlje su potpisale da se slažu sa programom Artemis, i tu je preko 40 zemalja, čak i nedavno ove godine i Slovenija potpisala da se uključuje program Artemis, jer Slovenci su daleko ispred nas. A onda imate isti blok, gdje je Kina proglasila i nudi svima suradnju na budućoj međunarodnoj svemirskoj postaji na mjesecu. Kina će surađivati i s Rusijom, sa Pakistanom, sa Južnom Afrikom i s još nekim afričkim zemljama. Evo, znači imamo sada da se zemlje podijeljuju hoćeš li s Amerikancima ili s Kinezima. To su dva grana bloka. Ovako izgleda kapsula Oriona nakon spuštenja, ali problemi su tamo da kapsula ne bi slučajno ostala na glavce, pa da dođe u pravi položaj, slično je imala i kapsula Apollo. Danas su standardi drugačiji nego doba Apollo, danas se traži daleko veća sigurnost nego doba Apollo, tako da danas ipak treba se to malo detaljnije raditi, ne tako ubrzano kao što se radilo doba Apollo. I izabrana je četvorka koja će prva nakon toliko godina ići na putovanje oko mjeseca, ali bez ulaska u orbitu oko mjeseca, samo jedan obilazak oko mjeseca. Odlučili su da mora biti prvi put jedna žena u orbitu oko mjeseca, da mora biti jedan afroamerikanac u orbitu oko mjeseca, a i prvi ljudi koji će se spustiti na mjesec, formalno to bi trebala biti misija Artemis 3, ako ne dođe do promjene, mora biti prva osoba na mjesecu, mora biti žena i uz nju mora biti jedan afroamerikanac, to je politički odlučeno, pošto oni prije nisu bili na mjesecu, niko od afroamerikanaca, niko od žena, sve je njihova uloga da oni moraju u desetičnom internetu mjeseca. Inače, ovo je kanadski astronaut i kanadna istrema na živadju i na međunarodnu svemirsku postaji, tako da će i prvi kanadski astronaut na priliku kanadžin će letiti u orbitu u mjeseca, ali će prvi kanadžin koji će ići na putovanje u mjeseca. To je misija Artemis 2,
koja bi trebala biti u rujnu iduće godine, ali vjerujem da će oni to još odgađati, da se dobro pripreme, kad će evo prvi put ljudi otići do mjeseca nakon toliko više polstoljeća. Jer zadnji let je bio 72. prošle su 53 godine. E sada, sad je NASA morala dati prije nekoliko godina natječaj tko će raditi mjesečni brod, taj komponenta treba, tko će spustiti ljude na površinu mjeseca. A NASA niko je nije povećao budžet. I NASA je našao najjeftiniji način, izabrala je SpaceX Ilona Muska. A zašto? Jer NASA radi ogromnu letilicu, Starship, Muska ne zanima mjesec. On ima obsesiju, on želi ići na Mars. I on gradi ogroman brod i sad najjeftiniji način nas je bio da Musk taj brod modificira, da se ta mrcna ogromna divovska da se može spustiti na mjesec. Ali, svi su očekivali da će NASA izabrati dvije kompanije, dvije tvrtke. I onda to, pobunio se Jeff Bezos, koji vodi tvrtku Blue Origin, a inače je vlasnik Amazona, i onda je to dao na sud. Onda se pola godine čekalo, sve je stopirano pola godine, da su ljudi odluči, nakon pola godine stigne sudska odluka na osnovu žalbe Bezosa, da je NASA bila u pravu, da nije ona pogriješila i da SpaceX može danas raditi s poslom, a Jeff Bezos čeka. U međuvremenu kasnije je američki senat tražio da se ipak omogući da se gradi još jedan lander, tako da će Bezos ipak imati neki posao, njegova tvrtka Blue Origin će voditi jednu ekipu koju će činiti nekoliko tvrtki koje će raditi također mjesečni brod, koji će biti posebno građen za spuštanje na mjesec, za razliku od Starshipa koji ipak ima daleko veće ambicije nego ići na mjesec. E sad ovako, ja sumnjam da će misija Artemis 3 to biti spremno, ako ne bude spremno onda će Artemis 3 biti samo letog mjeseca, ali po sadašnjem formalnom planu spuštanje na mjesec Artemis 3 bi trebalo biti 2026. godine, ali ja vjerujem da se to još par godina dvije će se odvezati to. Vidite, ovaj Starship morate imati 4 tankera koji će dovesti gorivo u veliki depo za gorivo, gore u svemiru, da se ta mrcina, taj veliki Starship, da se može napuniti sa dovoljno goriva, da može otići bez posade u orbitu oko mjeseca, tamo primiti astronaute koji će doći brodom Orion, da astronauti mogu sa Starshipom da spustiti na mjesec, vratiti u orbitu i opet se spojiti i s brodom Orion vratiti natrag na Zemlju. Znači, to je malo komplicirano, ako imate u obzir da možete imati nekoliko tih tankera koji mogu doniti dovoljno goriva, jer taj Starship je ogroman, njega stane preko 1000 tona goriva, to je nešto ogromno. Znači, oni se moraju prebacivati u orbitu po mjeseca iz broda u broda, iz Starshipa u kapsule, iz kapsule u taj Starship. I sad pasite, brod je 50 metara visok, onda se mora liftom spuštati dole. Naravno, on neće ovako, on mora drugačije izgledati s nadzarima, drugačije, ali je to ogromno, oni se moraju s liftom spuštati dole, dakle, malo vrlo neobično izgleda, ali to je sadašnji plan. Oni sad već na zemlji vježbaju u ovakvoj komori iz koje će izlaziti iz tog broda na površinu mjeseca. E sad ovako, sad ćemo malo upoznati taj famozni Starship koji je visok 121 metara. Masak je izdvojimo skoro 5000 tona. On je Saturn 5 zapalo, on je imao manje od 3000 tona. Dakle, to je sad najveća i najmoćnija raketa koja postoji, ali što je što? Prvi i drugi stupanj, a Starship je drugi stupanj rakete, oni se moraju mnogo puta uporabiti, a ne kao onaj NASA SpaceX sistem samo jedan. Jer to bi trebalo pojeftiniti letove. I to je, ja bih rekao, najambiciozniji projekt na području raketne tehnologije do sada. To je jako ambiciozno, ali može se nakon drugi da uspije. Ali naravno, što ne znam koliko ćeš probati, 10 pa biti zapravljeno, možda ćeš koji eksplodirati. Kod SpaceX-a ide na to što češće raditi, bez obzira što će eksplodirati i na greške učiti da mogu što prije ostvariti cilj. Jedan NASA nikad ne bi išla takav rizik sa tako velikim projektom, ali jedan prikaz na trga Valodiša, ona se može odlučiti da ide riskirati i ići tamo raditi ono što nikom drugi ne radi. I stvarno, SpaceX već, on već 9. godinu vraća natrag prve stupnje raketa. To niko drugi ne radi u svijetu.
Znači, umjesto raketa padne tamo neko more, kod Rusa je to padne u Sovjetu, neki prvi stupnjevi se vraćaju na platformu, bilo na molu, bilo na čustvo to. I zato danas nitko ne može tvrtke SpaceX kontrolirati kad je u pitanju slanje tereta bilo u zbitku zemlje, bilo prema mjesecu, bilo bilo gdje. Dakle, tu je naravno da su nema konkurencije kad je u pitanju SpaceX. Dakle, ovaj Starship je imao do sada 4 pokusna leta, e ovaj mjesec očekujemo 5 pokusna let, čeka se sad dozvola licenca, jer vi svaki puta kad nešto šaljete gore ili vraćate, morate imati licencu američke federalne agencije za vazdušni prostor, pa vam daje dozvolu. Čak ako je tvrtka američka, a lansira iz Novog Zelanda, kao što imamo slučaj, pošto je tvrtka američka, isto mora imati licencu da može praviti bilo kakav let u svemu, ne možete da dozvolu nigdje ići. Prvi trodni let, prvi stupac ima 33 raketna motora na tekući metan i tekući kisik. Svaki od ovih motora može u zraku držati 200 tona, kolika je njegova sila. 200 tona može u zraku držati svaki od tih 33 motora. To je program paljenja motora. Od prvog leta, to je išlo dosta loše, uopće se nije drugi stupac odvojio, i rakete je bila na komandu uništena. Ovdje da je imao neko donio fotoaparate da snima, to je sve letilo na sve strane, jer nisu uopće bili dobro rampu napravili, to me najviše iznenadilo. Rampu od armiranog betona, to je letilo kuda su kamenčići, to je sve letilo na sve strane. Kasnije su napravili novu rampu koja ima dole posebno čelični dio, sa dosta vode na hladinu, tako dalje. Taj prvi pokus leti bio strašno što se rampe tiče. Onda drugi let, svi su motori razili kod drugog pokusna leta Starshipa. Onda na kraju je došlo do eksplozije. I onda smo doživjeli da je Starship ušao u orbitu pod zemljom i vidimo da je na visini od 150 km. Sam Starship ima 6 motora. 3 su za rad u svemiru, a 3 su posebno napravljena za rad u zemljenoj atmosferi. 6 motora je na tom Starshipu koji je drugi stupanj rakete. Ovdje je već brzina 26.400 km na sat. Ovaj crtež koji pokazuje da je sad onaj najgori trenutak kad letnica ulazi u atmosferu i kada se ugrije zrak uz letnicu na nekoliko tisuća stupnjeva Celzija zbog trenja. I ovdje vidimo sad pravu sliku kako je izgledalo kad se stvara plazma uz letnicu. Kod onog trećeg pokusnog leta letilica nije izdržala do dna, do kraja, do mora. Trebao je da se spuljao, uspored da se uzima 5 Starshipa. Ovako. Ovo je Japanac, Yusaku Maezawa. Interesantan Japanac, poduzetnik. On je rekao jednom nastup da su platiti putovanje oko mjeseca. To je bilo prije, ne znam, 7 godina, kada je ova slika pokradila. Bilo nas se pristao, Japanac je na kraju izabrao 8 ljudi iz cijelog svijeta. Književnike, slikare, kipare i razne ljude i rekao je, evo ja ću vama platiti putovanje, da idete za mnom, zajedno sa mnom nekog mjeseca, a vi kad se vratite na zemlju, vi radite politička dijela na osnovu onog iskustva i došli da ja koji ste imali na put oko mjeseca. Ali nažalost, baš prošle godine izabrao je sve te ljude, no pred 2 mjeseca, javlja se gospodinu Maezawa, Starship kasni, oni su već trebali na putu kog mjeseca, a ne znam se kada će se to početi stvariti i za kraj mi javio, kaže svojim budućim putnicima da projekt zaustavlja, da ne može više na tome raditi i se ne zna kada će Starship biti spreman za takav turistički let. Tako da je ta njegova ideja završila, jer je Starship zakasnio, što nije ni čudo, koliko je Starship ambicijalno. To je ta priča sa tim Japancem, a inače Japanac je već Japan se 32 godine Rusima platio u njihovom sajuzu i boravio je na svjetskoj postavi. I ne samo da je platio zlijed sebi, nego je platio svom kolegi, snimatelju, koji je radio gore film da se snimi kako gore kuzio sebi. To je već u neki naš letio u orbiti po zemlji. To se je omogućilo. Inače, kad govorimo ljudima koji su sebi platili putovanje u orbiti po zemlji, jedno je onaj orbitalni, mislim, na svom orbitalni, ali kad vidite u orbiti po zemlji, to vas jako puno košta, nekoliko desetaka milijuna dolara. Onaj
John Simoni, Amerikanac u Mađarsku koreniju, John Simoni je jedini turist koji je sebi dva puta platio let u orbiti oko Zemlje i letio je na međunarodnoj svemirskoj postaji. A ovo je letjelica ove ekipe koju vodi Blue Origin, Jeffa Bezosa, tu ga bili astronauti, a gore je gorivo. I prvi put je se koristio tekući vodik i tekući kisik u takvom jednom lenderu. I ne bi imao dva stupnja, da bi bilo sve u jednom komadu bi se spustilo i jednom komadu bi se vratilo natrag u orbitu kod mjeseca, gdje bi onda se prebacili u onaj brod Orion, s time da sad treba razvijeti tehnologiju koja će biti sigurna da vi možete koristiti tekući vodik, da vi možete održavati na minus 220 Celsjusa, plus tekući kisik koji držite na minus 180 Celsjusa. Još niko nije koristio dugo vremena u svemiru takvu kombinaciju tekući vodik i tekući kisik, ali to je recimo prvi Boeing treba razviti tu tehnologiju koja će biti uporabljena za ovakvu jednu misiju. Kad imate tako dobro gorivo, najbolje koje se koristi vodik i kisik, onda možete zbog veće energetske mogućnosti, možete napraviti letjelicu koja ne treba imati nužno dva stupnja, nego jedan stupanj, jer će kasnije biti dana moguće da se ta letjelica recimo u orbitu tankira, da se može koristiti recimo za više svemirskih misija. Ali najraniji let ovog novog lendera, tvrtka Blue Origin, to bi moglo biti najranije 2028. ali vjerujem da će to kasnije. Organizator Martina Gorga. Ovo je varijant te letjelice samo za teret, samo može odnijeti teret i spustiti ga na mjesec. Jer svi žele u sljedećem desetljeću raditi neki infrastrukturu, raditi bazu, to je u knjigu žele. Svi žele im dan da ljudi dugo vremena mogu boraviti i istraživati, tako da se rade da se mogu projekti što se treba napraviti da bi ljudi mogli dugo vremena na mjesecu raditi i istraživati. Ovo je Starship, ovo je NASA Space Launch System, sa prvi pet ove ruske raketa i Svjetsko savjez za M1 koja je imala četiri neuspjela leta s eksplozijom, a koja je trebala Ruse poslati na mjesec. A ovo je jedan citaš kineske rakete, iduće godine će Kina početi eksperimente sa svojim velikim raketama, nedavno su već pokazali kako isprobavaju nove raketne motore, jer Kina je rekla da će do 2030. dakle u roku 6 godina, spustiti svoje astronaute na mjesec. A kako ona radi, to možemo zaista očekivati, tako da sad je teško reći da li će Amerikanci stići prije Kineza kod ovog sljedećeg spuštanja na mjesec. Jer Kinezi zaista rade onako, ne fale i novci. I sad, ako govorim o nekoj utrci, utrka baš nije prava, jer vidim da političarima nije mjesec interesantan, oni ono kažu, mi smo bili na mjesecu, kaj sad da opet na mjesec, tako da nema neke prave trke kao doma Kennedy-a, ali ipak se tu osjeća neka trka. Hoće prije doći na mjesec sa ponovno. Ovo su modeli kineskih hobi raketa koji su bili izloženi na jednom velesanju njihovom. To je ta nova velika kineska raketa. A u budućnosti će se raditi ovakva vozila gdje će astronauti imati mogućnost da nekoliko dana boravi u vozilu da mogu preći velike daljine na površinu mjeseca. A vidite je plan prve male svemirske postaje u orbiti po mjesecu koja će biti privremeno nastanjena i neki budući projekt bio misli Artemis, to ne mora biti prva sljedeća ekspedicija na mjesec, nego jednom dana će astronauti imati priliku da prije spuštanja na mjesec borave neko vrijeme u toj maloj postaji i kad se vrate s mjeseca da opet borave u postaj Gateway. S tim da to neće biti nužno za ove prve ekspedicije sljedeće na mjesec. A ovo je jedna varijanta kako će ta postaja u orbiti kod mjesec gledati. Prvo će biti u roku 2 godine lansirana prva dva modula zajedno. U jednom će moći biti astronaut, u drugi modul za propulziju, imat će ionske motore koji troši manje od malo goriva, koji dugo rade, imat će velike solarne panele i za te ionske motore treba imati dosta električne energije da bi ionske motore radili, oni su puno efikasniji od onih klasičnih raketnih motora, kemijskih raketnih motora. A putanje će biti neovišna. Vidite, ovako je kad to gledate iz daleka, on će oko mjeseca kružiti u elitičnoj stazi, pa će se udaljavati 70.000 km od mjeseca. Sad ću vam pokazati na drugoj slici kako to izgleda u odnosu na mjesec. Prvo je izdužena putanja, a zašto ovakva putanja?
Jer kad nešto šaljete teret sa zemlje, onda mi je lakše ući u ovakvu putanju, nego odmah ući u ovaj na nisku orbitu. Ali brod koji odavde ide na mjesec, on ovdje opet mora puno više smanjiti brzinu da bi se, recimo, lander mogao na mjesec spustiti. Ali za slanje tereta sa zemlje više odgovara ovakva jedna orbita koja je vrlo, vrlo izlužena orbita. I na kraju mogu reći da najranije u listopadu ili u studenom, dakle ove jeseni, očekujemo lansiranje satelita CroCube, što bi bio prvi hrvatski satelit, evo u Slovenci već imao nekoliko satelita. Znači, jedna ekipa entuzijasta složila je taj satelit već, oni su nabavili neke dijelove surađujući sa češkom tvrtkom SpaceMine, tako da je ta satelit možda reći na putu da bude lansiran sa Falconom 9. Kad će biti došlo lansiran, će sve ovisiti kad će ovaj Falcon 9 imati taj sljedeći dokazvani misiju, kad lansira puno malih satelita, vi kad zakupite prostor, vi zakupite prostor od neke tvrtke, jer njemačka tvrtka, koja recimo ima svoj modul sa puno malih satelita, jer onda zakupi veći prostor, a onda ovi svi ostali kao naši, oni zakupaju taj mali dirić u ovom modulu koji u Njemci pripremaju, a koji će onda ići na raketu Falcon 9, ali će ove godine taj prvi hrvatski satelit. A što je to važno? Važno je da se mladi zainteresiraju i da upravo radeći na toj tehnologiji steknu dovoljna iskustva da iniciraju razvoj naše industrije. Evo recimo na fakultetu za tehnike računarstva već imate jedan smjer komunikacije i satelitska tehnologija, imate nešto što mlade stručnjake koji rade razne projekte za svemirsku tehnologiju. I na recimo Češka danas može raditi milijunske projekte u okviru Rosne svjetske agencije. A Hrvatska još mora četiri godine da bude članica Rosne svjetske agencije da bi naša industrija mogla sudjelovati u tim projektima. Jer kad radite nešto sa svemirskom tehnologijom, što je visoko prisutno, bi bilo jako dobro vrijednost. U svakoj zemlji je važno da njihova industrija radi na tim projektima koji postižu jako velike vrijednosti. Evo svojim se prilog drugim i ja završio predavanje, hvala vam na pažnji. Nadam se da vas nisam puno objavio, a vi ako želite pisati slobodno na ovom pitanju. Hvala lijepa.